Pozdrav vojnici! Pozdrav! Domovini vjerni! Uvijek vjerni! Pozdrav zastavi! Prisjetiti, zapaliti se onima koji su svoje živote ugradili u našu hrvatsku državu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Blagoslovi se gospodine duše, svugu službenica svojim, koji su životom i svojom dobrotom ugradili se u našu državu, pridružili svetom i odabili nas svojim i onom svi krajem blagoslovili su za svoje. Evo, ove godine, nažalost, morali smo reducirati naš prvotni program koji je bio izuzetno obuhvatan. Bio je predviđen i defile barki od Mošeničke Drage, također od Preluke, susreti se na Opatijskom mulu, gdje bismo se zajedno družili svi branitelji i naravno svi koji bi se tom događaju priključili. Također je bila prvotno planirana planiran i naš mimohod kroz Opatiju od ambasadora ovdje do Slatine, do ovoga mjesta gdje dižemo zastavu. Međutim, to smo sve morali reducirati, tako da smo jučer završili sa polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, prvo ujutro već u 8 sati u luci Opatija za sve branitelje koji su bili vezani uz more, ribari ili pomorci ili na drugi način bili vezani uz more. Nakon toga smo išli onaj uobičajeni redoslijed po spomenicima kod Vile Antonio, kod centralnog križa na groblju Opatija i kod spomenika u Voloskom. Tako da je to bilo jučerašnji program, a danas smo imali svetu misu u crkvi Svete Ane u Voloskom, gdje je isto bio jedan primjeren broj, ali opet u skladu sa ovim preporukama vezano uz COVID. Tako da danas ovdje smo imali, baš na današnji dan, evo, dizanje zastave, intoniranje himne, kratki govor našeg gradonačelnika i jednu molitvu za sve preminule branitelje. Evo, ovim putem svim našim braniteljima, udrugama proizašlih iz Domovinskog rata, našim opatikama i opaticima želim sretan dan pobjede, domovinske zahvalnosti, dan hrvatskih branitelja. Prilika je to da se prisjetimo na one kojih nažalost danas više nema i da se prisjetimo vrlo jedne bitne činjenice, a to je da je odaziv na ratište od strane Opatijaca, to jest Liburnijskog kraja, bio gotovo 90%. Nažalost, 16 orice se nisu vratila, među tih 16 i 11 Opatijaca. Mi zato više puta na godinu obilazimo njihove grobove, obilazimo spomenike i njih se prisjećamo, pošto ćemo raditi i u budućnosti. Također je prilika da se prisjetimo i briljantne akcije Oluja, koja je bila kruna obrambenog rata, koja je u svega 84 sata oslobodila
preko 10.000 četvornih kilometara hrvatskog okupiranog područja. To je pokazatelj da smo mi tada disali zajedno, išli smo ka jednom cilju. Možda danas fali tog zajedništva i vjerujem da kad bismo bili zajedno, kad bismo svi disali za jedan cilj, Hrvatska bi išla u boljem i kvalitetnijem smjeru. Također je činjenica da smo stvorili jednu modernu demokratsku državu, danas smo ponosna članica Europske unije, dio NATO saveza i prometnuli smo se od obrambenog rata, od branitelja domovine do čuvara svjetskog mira. To je nešto što trebamo čuvati, što trebamo paziti i što trebamo ukazivati mladim generacijama da je to jedini način da se ide napred je mir u svijetu. Još jednom svima želim sretan praznik, a također vjerujem da ćemo sljedeće godine moći održati mimohod koji je ove godine nije mogao biti održan zbog epidemioloških uvjeta. Slobodnim korakom, stupaj! Thank you.